Bog svima i dobrodošli u drugu video lekciju e-radionice o Croduinu. Drago mi da ste opet s nama, a današnju lekciju nazvali smo sve digitalno jer se bavimo digitalnim ulazima i izlazima na Croduinu. Danas ćemo se također upoznati s nekim osnovnim elektroničkim hardverom, to jest elektroničkim komponentama koje će nam biti potrebne u ovim lekcijama, ali i u svakom ostalom projektu jer su oni stvarno najosnovnije, što se u gotovo svakom projektu nalazi. U tu svrhu pripremili smo i Croduino set za početnike koji se sastoji od Croduina i osnovnog pribora i komponenata koji će nam biti potrebne za ove lekcije, ali koji će koristiti, kao što sam već rekao, u drugim projektima. Croduino set će biti dostupan na stranicama e-radionice ubrzo, a u već ovim lekcijama ćemo ga početi koristiti. Za početak ćemo se upoznati sa eksperimentalnom pločicom iz tog seta, pa pogledajmo šta je to uopće. Pred nama se nalaze dvije eksperimentalne pločice, engleski breadboard. Eksperimentalne pločice koristimo za spajanje strujnih krugova i brze modifikacije, to jest promjene tih strujnih krugova. Za razliku od običnih pločica ili tiskanih pločica, jednom kad zalemite komponentno na njih vrlo je teško premjestiti, dok je na eksperimentalnim pločicama zbog njegovih rupa je to vrlo lako napraviti. Gledat ćemo mini eksperimentalnu pločicu jer se ona nalazi u Croduino setu za početnike. Kao što vidimo, eksperimentalna pločica se sastoji od mnoštva rupa sa nekakvim oznakama i vrlo je bitno poznavati način na koji su te rupe, to jest te točke na eksperimentalnoj pločici međusobno povezane. Pa pogledamo na primjer ovih tu 5 rupa. Zamislite da se ispod njih nalazi komad žice koji povezuje svih tih 5 rupa, to je spojeve svih tih 5 rupa. Dakle, ako spojimo ovdje nešto, to će biti spojeno i sa ovom, i sa ovom, i sa ovom, i sa ovom točkom. Dakle, spojevi unutar eksperimentalne pločice su na ovome dijelu spojeni okomito, dakle idu ovako, ovo je sve povezano, ovo je sve povezano, ovo je sve povezano i tako svaki red sve do zadnjih 5 točkica na eksperimentalnoj pločici. Dakle, na ovom dijelu su okomito povezani, naravno ova crta prekida taj spoj i na ovom dijelu su opet okomito povezane rupice. Dok je na ovome dijelu gdje vidimo plus i minus i to indicira da se na ta mjesta spaja napajanje. Tu su rupice povezane horizontalno i povezane su, cijeli red je povezan u jedno, dakle ovo sve je povezano međusobno. Dakle, ako vam uključimo napajanje, moćemo pristupiti i sa ove točke ili s ove bilo koje. To se, znači, te rupe koje su horizontalno povezane se nalaze ovdje i ovdje, te na donjoj strani ovdje i ovdje. Ovdje se nalaze rupe koje su okomito povezane, te ih ova crta presjeca. Dakle, ovih 5 rupa je poseban spoj, ovih 5 rupa je poseban spoj, ovih 5 i ovih 5. Za današnju lekciju će nam trebati, naravno, Croduino, eksperimentalna pločica sa par kablića, 5 mm ledica i 330 ohma otpornik, push button, to je prekidač, i 10.000 ohma otpornik, to je 10 kg otpornik. Svaki puta kada radimo sa eksperimentalnom pločicom ćemo povezati napajanje na eksperimentalnu pločicu sa Croduina. To ćemo napraviti tako da povežemo, vidimo lijevo od 13 stupina da se nalazi oznake 5 plus 5V i GND. Dakle, plus 5V je 5 V struje, dok je GND uzemljenje, to je minus pol struje. Povezat ćemo po jednu žicu svaku od njih. Evo, koristimo bijelu za ground, to je za minus pol, i crvenu za plus ili za 5 V. Te dvije žice ćemo povezati na eksperimentalnu pločicu. Dakle, crvenu ili 5 V ćemo uključiti kod znaka plus, dok ćemo bijelu ili ground uključiti kroz znaka minus. Sada ovim dvijema prugama, kako da kažem, na eksperimentalnoj pločici, kao što smo rekli, prolazi plus struja, dok ovom drugom prolazi minus struja. Nakon što smo spojili napajanje na eksperimentalnu pločicu, primijetit ćemo da se desno od dva pina za napajanje nalaze oznake digital. To je ono čime ćemo se baviti danas. Dakle, digitalni ulazi i izlazi, kojih vidimo da ima od 0 do 13, to jest ima ih ukupno 14. To su mjesta na koje možemo spojiti
elektroničke komponente ili uređaje koje mogu raditi na digitalnom principu sa Arduinom. Digitalni način rada i digitalne pinove na Arduinu ćemo objasniti putem prekidača za svjetlo kojega svi svakodnevno koristimo. Dakle, prekidač za svjetlo kada je ugašen, žarulja ne gori. Tako i na Arduinu. Kada je digitalni izlaz, sada ćemo objasniti izlaze putem prekidača, kada je digitalni izlaz low, kako smo napisali u prošloj lekciji u programu, ili kada je on nula, to jest kada nema struje, žarulja ne gori, to jest komponenta koja je spojena na taj izlaz na Arduinu ne radi. Kada pritisnemo prekidač, žarulja se pali. Dakle, sada ima struje u, mogli bi reći, trošilu, ali znači u toj elektroničkoj komponenti sada ima struje i ona radi. Isto tako kada u Arduino programu napišemo da Arduino pločica na tom i tom digitalnom izlazu ima struje, onda ta komponenta spojena na taj digitalni izlaz radi i u njoj ima struje. Tako, na primjer, ako spojimo ledicu i ako napišemo high na tom pinu, ona će svijetliti. Ako upišemo low, kao kad ugasimo prekidač, ona će se ugasiti. Sada ćemo na Arduino pin 13, kojega ćemo u ovom slučaju koristiti kao izlaz, spojiti jednu eksternu LED diodu. Uzet ćemo bilo koju iz Arduino seta za početnike, boja nam nije bitna. Dakle, spojit ćemo jednu žicu u rupicu kod broja 13, dok ćemo drugu uključiti recimo u drugi red na eksperimentalnoj pločici. Nakon toga ćemo uzeti otpornik kojega koristimo da bi spriječili preveliku struju da prođe kroz diodu i tako da ona ne pregori. Znači, on spriječava pregajanje diode. To jednostavno objašnjava Ohmov zakon, ali njega ćemo objasniti nekom drugom prilikom. Dakle, diodu od 330 ohma. Ovo je otpornik od 330 ohma i možemo ga prepoznati po tome, po bojama crtica koje se nalaze na njemu. Boje i šta one označavaju na otpornicima možete pronaći u linku ispod videa. Dakle, diodu ćemo spojiti sa kablićem koji smo povezali iz Arduina pina 13. Spojit ćemo, znači, jedan kraj otpornika u red 2 na eksperimentalnoj pločici gdje ulazi kablić, dok ćemo drugu nožicu otpornika spojiti recimo u red 6. Nakon toga ćemo uzeti LED diodu. LED dioda je, dakle, elektronička komponenta koja kada joj dovedemo struju isijava svjetlost. Ovo je 5 mm LED dioda i u Arduino kitu se nalazi ovakvih 16, 8 plavih, 8 crvenih. Kao što vidimo, dioda se sastoji od jedne kraće i jedne duže nožice. Kod ove komponente, kod ledice, moramo paziti kako je spajamo na napajanje, jer ako je naopako okrenemo, ona neće raditi, neće pregoriti, ali neće ni raditi. Dakle, kraća nožica je minus, to je ground, dok je duža nožica pozitivan pol. U našem slučaju spojit ćemo pozitivan pol na otpornik, to jest na slobodnu nožicu otpornika, to jest red 6, dok ćemo negativnu nožicu, to jest kraću ledice, spojiti u red 8. Još nam preostaje kraću nožicu koju smo spojili u red 8 povezati sa plavom crtom na eksperimentalnoj pločici kako bismo je uzemljili, to jest osigurali diodi napon i za plus i za minus. U ovom slučaju dioda će uvijek imati negativnog napona, to jest budući da je direktno spojena sa negativnim polom na eksperimentalnoj pločici, a kontrolirat ćemo njen rad tako da ćemo putem digitalnog pina 13 paliti ju i gasiti, to jest dovoditi joj pozitivan napon. Danas se osim digitalnih izlaza za koje koristimo ledice bavimo digitalnim ulazima za koji ćemo koristiti ovu jednu malu tipku koja se engleski naziva push button. Dakle, to je samo jednostavan prekidač. Ove dvije nožice, kada tipka nije pritisnuta, između njih nema konekcije. Kada je pritisnemo, te nožice su povezane. Stavit ćemo je recimo ovdje na eksperimentalnu pločicu. Uz nju koristimo 10.000 ohma otpornik ili 10 kila otpornik. To ćete često naći napisano kao 10K i znak za ohme, znak za otpornik.
Nju ćemo povezati, taj otpornik ćemo koristiti sa tipkom, jednostavno zbog logike na kojoj radi Arduino. Dakle, taj otpornik ćemo spojiti sa 5V putem jednog pina od tipke. Dakle, jedan kraj otpornika ćemo staviti u rupicu na kojoj je povezan jedan kraj tipke, dok ćemo drugi kraj otpornika staviti kod 5V pruge trake na eksperimentalnoj pločici. Nakon toga, preko toga istog mjesta gdje smo spojili otpornik, u tu istu traku, prugu, to je kod nas traka broj 16, spojit ćemo jednu žicu koju ćemo spojiti na digitalni pin na Arduinu. Evo, mi ćemo koristiti pin broj 8. Nebitno, možete koristiti koji god želite. I drugu nogicu, to jest nožicu tipke push buttona ćemo spojiti na negativni pol. Sada, kada tipka nije pritisnuta, preko ovoga otpornika koji se naziva pull up otpornik, jer on zapravo je spojen na 5V, ali nije spojen direktno, to jest ograničava struju koja prolazi. Tako da ovaj digitalni ulaz na Arduinu preko ovoga otpornika čita high, to jest čita 5V kada tipka nije pritisnuta. Ali kada tipku pritisnemo, konekcije između dvije nožice se spajaju, to jest negativni pol dolazi sada na digitalni ulaz na Arduinu. Iako još uvijek dolazi i pozitivni pol, ali budući da je on povezan preko 10 kV otpornik, što je prilično velik otpornik, pin je bliži groundu, to jest bliži je nuli, to jest bliži je stanju low, nego što je bliži stanju high preko ovoga otpornika. Tako da kad pritisnemo tipku na eksperimentalnoj pločici, Arduino će zapravo na tom pinu očitavati low, a ne high. Nakon što smo završili sa hardverskim dijelom i spojili sve komponente, vrijeme je da napišemo i program koji će upravljati tim komponentama. Za početak opet možemo napisati na početku neki komentar. Tako, Arduino lekcija 2, sve digitalno. Odmah ćemo napisati, i to će nam od sada postati praksa za ubuduće, odmah ćemo napisati dva dijela programa koji svaki Arduino program mora imati. To su void setup, otvorena zatvorena zagrada te vitičasta, te void loop. Rekli smo setup se ponavlja samo jednom na početku izvođenja cjelokupnog programa, to jest u trenutku kada prvi puta dovedemo napajanje u Arduino, dok se void loop ponavlja cijelo vrijeme u krug sve dok ne nestane struje. Definirat ćemo stvari, to jest komponente koje su povezane na Arduino digitalne pinove, budući da danas radimo digitalno. Dakle, to je, kao što smo upisali u prošloj lekciji, definirat ćemo da vrijednost, to jest varijabla LED, ima brojčanu vrijednost 13, dok smo tipku povezali na pin 8, pa ćemo dati vrijednost 8. U setupu ćemo koristiti funkciju pin mode koju smo isto naučili u prošloj lekciji, koja se koristi da definiramo radi li se o izlazu ili ulazu na tome pinu. Dakle, pišemo da je LED output i pišemo da je tipka input. Sada smo zapravo rekli Arduino pločici da će na pinu 13, to jest na brojčanoj vrijednosti s kojima smo definirali varijablu LED, to jest 13, da će na njemu on slati struju, dok će na pinu 8, što je tipka, on će primati struju, to jest očitavati ju. Još će nam jedna vrijednost biti potrebna u ovome slučaju, budući da ćemo očitavat ćemo trenutno stanje tipke, dakle je li ona pritisnuta ili nije pritisnuta, i tu vrijednost ćemo spremiti u varijabli koju ćemo nazvati recimo val. Dakle, sada vidite da nisam koristio znak jednako i neki broj krajem nje. Sada smo samo definirali, to jest rekli programu da će tipka val biti brojčana vrijednost. Ona u programu još nema neku točnu vrijednost, neki broj krajem sebe, ali sada ćemo definirati kako će program odlučiti koju ona vrijednost ima. Dakle, u loop, to jest dijelu u kojem se ponavlja, ćemo reći da je taj val koji ga smo definirali gore, da će on biti ono što digitalni pin očita
na tipki, na pinu na kojem je povezana tipka. Dakle, ovako. Sada smo rekli, digital read je funkcija koja se koristi za očitavanje trenutnog stanja pina, to jest izlaza ili ulaza. Digital read daje izlaz, to jest registrira samo 0 ili 1, to jest low ili high, kako smo rekli, to jest nema struje ili ima struje. Dakle, ako je sada digital read i ono očita da je tipka pritisnuta, to će biti low, budući kako smo prije opisali da smo spojili direktno na ground pin, to će biti low i vrijednost val će onda biti 0. Ili ako je tipka nije pritisnuta, onda će preko 10 kila otpornika koji smo spojili, digital read će očitavati kao da je spojen na 5V taj pin, te će onda val biti 1. Nakon što smo rekli programu kako da odluči o valu, moramo nešto napraviti s tim valom. Znači, definirat ćemo ako je tipka pritisnuta da se ledica upali. Ako tipka nije pritisnuta, da se ledica ugasi. Zato koristimo funkciju if. If kaže ako nešto, onda to. Dakle, rećemo ako je vrijednost val jednaka high. Sada sam koristio dva znaka jednakosti, jer dva znaka jednakosti označaju da val mora biti točno high i ništa drugo. Dakle, točno mora vrijediti 1,000000 da bi se dogodilo to. Dakle, if koristimo, nakon napišemo if, u običnu zagradu napišemo uvjet, te u vizičastu zagradu napišemo što se događa ako je taj uvjet ostvaren. Dakle, napisat ćemo digital write led, kao što smo rekli kada je val high, to jest ovaj val kada digital read očita high, znači da tipka nije pritisnuta. Pa ćemo onda napisati kada tipka nije pritisnuta, neka ledica bude ugašena. Sa if se često koristi još jedna funkcija koja se naziva else, to jest ako ona nam govori ako ovaj uvjet iz if u zagradi nije ostvaren, onda napravi ovo što piše u vidičastoj zagradi kod else. Dakle, ako val nije high, još jedino može biti low. Tako da, dakle, ako ledica... Dakle, ako val nije high, jedino još može biti low. Dakle, koristimo funkciju else i koju onda govorimo da ako ledica Dakle, ako val nije high, još jedino može biti low, to jest tipka može biti pritisnuta. Dakle, ako je tipka pritisnuta, koristimo funkciju else koju govorimo digital write led high. I to bi bilo to. Dakle, možemo još jednu na brzinu proći cijeli program. Ovdje smo definirali da je tipka i ledica da su spojene na pinove broj 13 i 8 i definirali smo još jednu varijablu koju smo definirali da je brojčana, ali joj nismo dali nikakvu brojčanu vrijednost. U setupu, to jest u onom dijelu koji se ponavlja samo jednom, smo rekli da je ledica izlazni pin, dok je tipka ulazni pin. I u loop dijelu, to jest dijelu koji se ponavlja, smo definirali da će val, ova brojčana vrijednost koju smo prije definirali, vrijediti, to jest onako kako je tipka pritisnuta. Dakle, ako je pritisnuta, ona će biti low, to jest val će biti 0. Dok ako nije pritisnuta, ona će biti high i val će biti 1. Zato koristimo funkciju digital read koji očitava digitalni pin i ovisno je li povezan ground, to jest minus pol ili pozitivan pol na taj pin, daje vrijednost ovoj varijabli prije 0 ili 1. Onda smo koristili funkciju if koja se koristi za razne uvjete. Dakle, dali smo funkciji if uvjet ako je val samo high, ništa drugo ne može biti. Dakle, ako je val čisti high, onda ćemo ledicu ugasiti, zato što onda tipka nije pritisnuta. Dakle, a ako taj uvjet nije ostvaren, koristimo funkciju else koja nam govori onda da je val low, budući da val ne može imati nikakvu drugčiju vrijednost od toga, i u tom slučaju palimo ledicu, to jest ona će svijetliti. Možemo isprogramirati programom pločice pa ćemo vidjeti što se događa. Želio bih skrenuti pozornost još na jednu stvar. Kao što vidite,
napravio sam grešku i ovdje sam u Digital Write napisao LED velikim slovima, dok sam ga gore definirao kao LED malim slovima. Budući da program registrira varijable i prema velikim i malim slovima, kada bismo ga pokušali staviti na pločicu, dobili smo error, to jest program bi nam rekao kao da LED uopće nije definiran. Tako da moramo paziti na to i LED napisati malim slovima. Kao što vidimo, sada je sve u redu. Nakon što smo isprogramirali, pokušamo pritisnuti tipku i vidimo pali se ledica, kada je pustimo ona se gasi. Iako je ovaj spoj zapravo bilo vrlo lako napraviti i bez Arduina, to jest bez korištenja mikrokontrolera, ovo je mislim da je bilo vrlo korisno zato što smo naučili neke osnovne funkcije i varijable u Arduino programu i bolje se upoznali sa i digitalnim ulazima i digitalnim izlazima. Oni koji imaju volje i vremena mogu probati napisati i ovaj program za recimo 3 prekidača i 3 ledice. Također, ako imate još nekih dodatnih pitanja, nešto nisam dobro objasnio, pogriješio sam negdje, nešto vas dodatno zanima ili bilo što drugo, ostavite komentar ispod i odgovorit ću vam. I to bi bilo to otprilike za ovu drugu lekciju. U sljedećoj lekciji ćemo se baviti svime analognim, pa vidimo se.